Evo me, nalazim se u Grčkoj, vozim ka Albaniji, ovdje imam jednu lijepu panoramu, prekrasnu. Znači, ispod ovog mosta se spaja Egejsko more i Sredozemno. Sredozemno more. Ovaj grad ovdje ovako je Pantras, a otok se zove Poliponez. A ovaj most, ja sam preko njega prešao sa biciklom. S one strane se malo mjesto zove Rio, a s ove mjesto zove se s ove strane Antolio. Znači, ja sam prešao sa biciklom preko njega. I to je tako veličanstveno, nešto grandiozno, veliko. Prvi put sam se u svom životu sa biciklom prevezao preko tako jednog velikog mosta. Bilo je jako lijepo, fascinantno. I to je adrenalin. Sredozemlje, ovdje su vođene bitke. U povijesti razne. Sad je mir, tišina, uživamo, putujemo. Moram još jedan most. Putujmo.